Dajmo Božiću lice dobrote. Humanitarna akcija u kojoj možete sudjelovati i vi. Mislite o zdravlju, tuđemu i svome. Sudjelujte u nabavci novih sonda za ultrazvučni aparat. Točna dijagnoza prvi je korak ka zdravlju. Dajmo Božiću lice dobrote. Da ste vi naporno radili cijelu godinu, trenirali i vježbali. I vi ste najbolja djeca na svijetu. Djeda Mraz nosi poklone, je li djeco? I vuče on tu vreću, a pomoćnici su se svi razbježali. I nema nikoga. I dođu banditi, lopovi, i djede, daj ti nama! Dobro, i bacimo toga bandita što hoće. A on se digne i krene. A dobro, a recimo, bandit dođe s leđa i ovako dobro. Dobro, a recimo, bandit se zaleti. Da ste vi nato. Evo ga mi. Čekaj. A što si dobio od Djeda Mraza? Slatkiše. Jesi li sretan? Da. A što ti je najljepše danas bilo? Bilo mi se najdraže boriti. Reci nam, jesi li sretan što je došao Djed Mraz? Nije se djed umorio, došao je sa sjevernog pola za najbolje džudaše na svijetu. I da dogodine samo nastaviš trenirat i biti još bolja i još jača. I zdravlja ti djed puno želi. Evo ga. Jesu li dobra djeca? Djeca su odlična, najbolja. Ipak su to naša djeca koja rade, treniraju, uče škole i to je jedino što im treba u životu.